There are only three STARS members left now. Captain Wesker, Barry, and myself. We don't know where Chris is. What is this place? Not quite your ordinary house, that's for sure. Hey, Wesker, where's Chris? Jill, no! You don't want to go back out there. But we've got to find... What was that? Chris? No. Jill, go and investigate. I'm going with her. Chris and I go back a long way. All right. You two go. I'll secure this area. Stay sharp. Dining room. Pozdrav ljudi, Ivan ovdje i dobrodošli u dobri stari Resident Evil 1. Igra koja je originalno izašla za PlayStation 1 u 1996. godine, što je jako davno. Poslije toga izašla remake verzija originalnog dijela za GameCube u 2002. godini. A ovo što igram danas, to je malo poboljšana verzija od remake-a iz 2002. godine od GameCube-a. Što su promijenili sad točno za ovu verziju za PC? Pa promijenili su recimo grafiku. Znači možete staviti rezoluciju na veću, što na GameCube-u niste mogli, tamo je bila ona originalna, niste mogli mijenjati. I ovdje ima HD tekstura, znači možete na 1080p igrati i baš... jako čisto, samo što ja ne želim igrati zato što izgleda prečisto i ne izgleda im baš zastrašujuće. Volim igrati na 720p rezoluciji. Recimo ovo je Ink Ribbon što je ostalo iz originalne verzije. To nam treba da sačuvamo naš progres. To se sačuva na ovome typewriteru ili kako se to već kaže, pisača mašina, što je već. Znači na tome moramo sačuvati, trebamo imati taj Ink Ribbon u sebe. Ovo sam već igrao davnih dana, no neću sad ništa sačuvati. Što je točno poboljšano sada? Pa, osim ovoga što sam sad naveo, poboljšali su kontrole. Znači možemo kontrolama promijeniti da budemo... samo malo... Znači alternate controls. Mislim da je to to. I sad se možemo kretati puno brže što su... napravili da bude slično ovim novim igrama. A vidite sad kako se brže kreće i lakše se okretati. Samo što je problem sad kad trčite naprijed, pošto su ovo statične kamere, znači ne možete ih micati, ne prati vas kamera, nego su kako god vi stanete u istom uglu, onda je malo komplicirano za promijeniti kontrole da trčite recimo u ovom pravcu da nastavite trčati. I think you'd better take a look at this. What is it? Blood. Jill, see if you can find any other clues. I'll be examining this. Let's just hope it's not Chris's. Pošto je meni Resident Evil 1 jedna od najdražih igara, kontrole ću vratiti da budu stare, znači kao što je bilo u originalnoj verziji. Ako? I sad, pošto je ova igra dostupna i za PC, ja bih vam je svakako preporučio jer vraća se na onu staru verziju horror survival žanra što je prije bilo jako popularno. Samo što je ova grafika i koncept igre malo je poboljšan nego što je bilo u originalnoj verziji. Znači sve izgleda baš zastrašujuće kako je trebalo izgledati, samo što tada PC 1, to jest PlayStation 1 nije mogao podržati takvu grafiku, sad kompjuter može i stvarno izgleda odlično, vidite i kad vani grmi, vidite svjetlost unutra, kako se to sve mijenja, vidite svijeće, kako gore, kako se plamen polako miče, vidite dim, puno detalja sad ovdje ima. Izgleda kao da ste u nekom filmu i igrate igru. Ako ste ljubitelj horror žanra, ja bih vam svakako preporučio da isprobajte ovu igru, samo što će problem kod ove igre biti to što nema puno akcije, nego je... koncept igre se svodi na to da morate rješavati zagonetke i ako... ne želite baš razmišljati puno oko
zagonetki, želite samo trčati napredno, onda igrajte novije nastavke Resident Evila, a ovo ostavite za, šta ja znam, za neke druge dane. Kad vam bude ponestalo novih igara za igrati. Ja neću ništa istraživati ovdje zato što ima nekih novih lokacija što nema u originalnoj verziji, htio bih to ostaviti za vas da istražite. Ali ću, malo ću ovdje potrčati da vidite kako izgleda ovaj hodnik. Evo recimo vidite sa strane kako je neko sa noktima vukao, vidite te otiske od noktiju. Što je isto jako lijepo za ovu igru jer dobivate osjećaj kao da ste stvarno u ovom hororu. E sad, proći ću ovu prvu animaciju što je isto bila u originalnoj verziji, prvi zombi koji se pojavio u igri. Koliko puta sam to prelazio da sve zapamtio i napamet kako ide ta animacija i sve to. Pa idemo sad da i vi vidite. U ovom trenutku kad sam bio klinac, uvijek mi se krv u žilama sledila. Uvijek. Ona bih uvijek trčao nazad i ne bih ga pucao, nek bi izašao natrag. A došao će ga moj dobri prijatelj Barry ubiti za mene i ja ću štediti metke. Sad ćete vidjeti i to. Barry! What is it? Look out, it's a monster! Let me take care of it! What the hell is this thing? I found Kenneth killed by this thing. Let's report this to Wesker. Zaboravio sam napomenuti kako je dijalog u ovoj remaster verziji kao i u remake-u za GameCube 2002. godini. Dijalog je puno bolji nego što je bio u originalnoj verziji. Tamo je bilo kao da, šta ja znam, kao da lutke pričaju, niste imali osjećaj kao da tu stvarne osobe pričaju, ovdje su to sve promijenili, bolje izgleda. Evo kad već pričam o tome i o grafici i svemu tome, možete vidjeti ovu vatricu kako fino gori, vidite ovdje sjene kako se polako miču, kako ih treba se micati, stvarno ono lijepo izgleda. Da vidite animaciju kad se puca. Stvarno je pravi horor, prava horor igra koju bi trebali vjerovatno isprobati ako do sad niste. Jedino ako baš ne volite rješavanje zagonetki i volite jednostavno trčati naprijed, ubijati bez obzira što se dešava kao recimo u Call of Duty ili u Battlefieldu. Evo, sad se ovaj dobri stari zombi ustao, otišao je nazad na svoje mjesto. I što su promijenili u remake-u i u remaster verziji, što nema originalno i opet ponavljam, to je da zombije morate zapaliti da umru. Jer ako ih ne zapalite, oni će ležati na podu i nakon nekog vremena oni se mogu vratiti u život i opet vas napasti. Evo. I puno novih lokacija zapravo imamo ovdje, sad ću vam pokušati pokazati ako budem mogao otvoriti vrata. Da vidimo. Evo, moram se prvo vratiti. Da reportam Veskaru, dobro, javit ćemo se svom šefu jedinice i reći ćemo što se desilo. Wesker! Jill, help me look for him. Let's not leave this hall. Good idea. Prije kad sam igrao ovo, ovaj hodnik je uvijek bio nekako najdraži dio igre, zato što je to početak, uvijek sam to, koliko sam često igrao iz početka, zapamtio sam se, svaki ovaj stup gdje se treba nalaziti, svaku kocku gdje se treba nalaziti, i stvarno mi je drago što su se potrudili da ovo stvarno lijepo izgleda. Recimo prije je bila animacija kad se penjete u stepenice, pokazujem vam kako idete korak po korak u stepenice, to je bilo stvarno naporno gledati svaki puta, recimo popnete se gore i zaboravite uzeti metke ili ink ribbon da možete začuvati pa se morate vratiti dole. To je bilo dosta naporno, ovdje je sad to sve ubrzano, ne morate gledati te animacije, ali opet morate se vraćati kroz ista vrata, sigurno 2-3 puta da bi napravili neku misiju koju trebate napraviti, recimo, dobro ne misije nego zagonetku riješiti. Ali evo recimo možete vidjeti imaju nove lokacije kao recimo ova vrata, ako ste igrali originalnu verziju, to tamo nije bilo. Ili recimo ova vrata ovdje. I to isto nije bilo. Tako da, ako ste igrali originalnu verziju, značite puno vidjet ćete puno promjena ovdje, svidjet će vam se, meni se svidjelo. Samo možda ako ste igrali puno ovih novih igara, neće vam se svidjeti to što se morate stalno vraćati na isto mjesto da bi riješili
jednu zagonetku, ali osim toga igra je stvarno odlična, prava je horror survival igra. Ja vam preporučam da je isprobate, barem na sat vremena ako ništa drugo. To je to, ako vam se svidjela ovaj, ako vam se svidio ovaj gameplay komentar od Resident Evil 1 Remaster HD verzije za PC, ostavite like, meni puno znači, vas ništa ne košta i vidimo se u idućoj igri u idućem videu. Pozdrav! Barry. Any luck, Jill? No, nothing. What's going on around here? I can't figure it out. Same here. Chris, and now Wesker. There's not much we can do. We can search for him separately. I'll investigate the dining room again. Okay, then. I'll try the door on the other side. This mansion is gigantic. We could easily get lost. Let's start from the first floor. Okay. Oh! I almost forgot. It's a lockpick. You'd make better use of it.